Najljepše sjećanje mog djetinjstva bila je bakina kuhinja. Svi važni trenuci našeg obiteljskog života odvijali su se oko tog starog drvenog stola, posebno za Božić. Miris sarme, pečene purice i vanilije iz paprenjaka prožimao je svaki kutak naše male zagrebačke kuće. Baka me naučila sve svoje recepte, svaki pokret, svaku tajnu, svako strpljivo čekanje da se okusi stope. Ana, govorila bi, hrana nije samo za trbuh, nego i za dušu. Kada je baka preminula prije 3 godine, odlučila sam nastaviti njezinu tradiciju. Preuzela sam ulogu glavnog kuhara za obiteljska okupljanja, iako sam radila kao računovotkinja u jednoj od onih bezličnih korporativnih zgrada u Novom Zagrebu. Božić 2022. trebao je biti poseban. Prvi put sam ugostila cijelu obitelj u svom novom stanu. Tatu, mamu, sestru Ivanu, njenog supruga Marka i njihovu djecu. I naravno tetu Višnju, koja je uvijek imala nešto za prigovoriti. Ali najviše sam se bojala Markove reakcije. On je bio vlasnik popularnog restorana u centru Zagreba i uvijek je imao stručno mišljenje o svemu što bi netko drugi skuhao. Tjednima sam planirala meni, kupovala najsvježije namirnice na Dolcu i probno pripremala bakine recepte. Sarma, mlinci, pečena puretina, kuglov, fritule, paprenjaci. Sve je moralo biti savršeno. Na Badnjak sam počela kuhati u zoru. Do dolaska gostiju stan je mirisao točno onako kako treba mirisati za Božić, na cimetovu sreću i borove uspomene. Miriši kao u bakinoj kuhinji, rekao je tata s osmijehom kada su stigli. Nadam se da će i okus biti isti, odgovorila sam, pokušavajući sakriti nesigurnost. Večera je počela dobro. Svi su hvalili uređenje stola, atmosferu, bakine tanjure koje sam naslijedila. A onda je došlo vrijeme za glavno jelo. Sarma, uskliknula sam ponosno, postavljajući veliku zdjelu na stol. Bakin recept, onako kako me naučila. Ivana se nasmiješila ohrabrujuće. Djeca su već grabila mlince. Tata je uzeo 2 velike sarme. Ali Marko je uzeo jednu, polako je prerezao, pomirisao, a zatim stavio mali komadić u usta. Njegovo lice se iskrivilo. Ana, što si stavila u ovo? Pa, bakine sastojke. Meso, rižu, luk, papriku. Ovo je presuho, prekinuo me. I nedostaje dubine okusa. Kiselo zelje nije dovoljno zrelo, a meso, koristila si obično mljeveno, zar ne? U mom restoranu nikad ne bismo... Marko, upozorila ga je Ivana, ali bilo je prekasno. Iskreno, ovo je kao jelo iz nekog jeftinog restorana društvene prehrane. Nastavio je, otpijajući vino da ispere okus. To nije autentična hrvatska sarma. Teta Višnja se ubacila. I meni se čini presuho. Baka je to znala puno bolje napraviti. Osjetila sam kako mi se oči pune suzama, ali sam ih zadržala. Možda puretina bude bolja, rekla sam tiho, vraćajući se u kuhinju. Ali nije bilo bolje. Marko je imao primjedbe na sve. Puretina je bila presušena, mlinci raskuhani, kuglov pretežak. Svaka njegova riječ bila je poput noža. Do kraja večere čak su se i djeca počela žaliti da im hrana nije ukusna, oponašajući strica. Kada je Marko pred svima počeo objašnjavati kako bi pravi kuhar pripremio ove tradicionalne recepte, nešto se u meni slomilo. Znaš što, Marko? Rekla sam, ustajući od stola. Možda nisam profesionalni kuhar kao ti. Možda nemam skupi restoran u centru. Ali ovo su bakini recepti koje je ona radila s ljubavlju. I ako ti nije dovoljno dobro, slobodno idi u svoj restoran za Božić. Tišina je pala na stol. Ivana je izgledala užasnuto. Mama zbunjeno, a tata razočarano mojim ispadom. Ana, smiri se, rekao je tata tiho. Marko samo daje konstruktivnu kritiku. On je ipak stručnjak. Da, nemoj biti tako osjetljiva, dodala je teta Višnja. Moraš priznati da ovo nije ni blizu bakinoj hrani. Te noći, nakon što su svi otišli ranije nego što je bilo planirano, sjedila sam sama u svom stanu, okružena ostacima hrane koju nitko nije htio pojesti. Telefon je zvonio. Bila je Ivana, koja se ispričavala zbog Markovog ponašanja, ali je i dodala da možda stvarno nije loša ideja uzeti neki tečaj kuhanja ako želim nastavljati bakinu tradiciju. Plakala sam dok sam bacala hranu u smeće, osjećajući se bezvrijedno i poniženo. Ovo nije bio samo komentar o mojem kuhanju,
Bilo je to negiranje svega što sam naučila od bake, svih onih sati koje smo provele zajedno kraj štednjaka. Te noći donijela sam odluku. Pokazat ću im svima. Ako Marko misli da zna sve o hrani, vidjet će što ja mogu napraviti kada se stvarno potrudim. Zagreb u siječnju izgleda kao da je prekriven sivim pokrivačem. Ulice gornjeg grada bile su puste dok sam se penjala prema adresi koju sam pronašla nakon nekoliko dana istraživanja. Kulinarska akademija Mirisi i okusi. Reklamirali su se kao najbolja škola za tradicionalnu hrvatsku kuhinju s modernim pristupom. Nemam nikakvo profesionalno iskustvo. Priznala sam na razgovoru s šefom Petrom Horvatom, krupnim čovjekom strogog pogleda i mekih ruku. Ne trebate iskustvo, odgovorio je, pregledavajući moju prijavu. Trebate strast. Zašto želite učiti kuhati? Umjesto da mu ispričam o poniženju, rekla sam istinu koja je ležala dublje. Moja baka je kuhala s dušom. Želim nastaviti njezinu tradiciju, ali je učiniti svojom. Želim razumjeti zašto je radila stvari na određeni način i kako mogu to unaprijediti. Šef Horvat se nasmijao. To je dobar razlog, bolji od većine koje čujem. Mnogi dođu jer žele postati slavni kao oni kuhari s televizije, ali prava hrvatska kuhinja nije o slavi. Ona je o povijesti, o zemlji, o ljudima. Tako je počelo moje kulinarsko putovanje. Svake večeri nakon posla i cijele vikende provodila sam u akademiji. Bilo je teže nego što sam očekivala. Šef Horvat nije tolerirao osrednjost. Sarma je previše suha, rekao bi, točno kao Marko one noći. Ali problem nije u receptu, Ana. Problem je u tome što ne slušaš sastojke. Svako zelje ima drugačiju kiselost, svako meso drugačiju masnoću. Moraš kuhati srcem, ne samo rukama. Moje ruke su bile pune posjekotina i opeklina. Moj stan je mirisao na različite eksperimente, ponekad uspješne, često neuspješne. Kolege s posla su me zadirkivali zbog umora i konstante mirise hrane na mojoj odjeći. Zašto se toliko trudiš? Pitala me Maja, kolegica s posla, jednog dana na kavi. Računovotkinja si i to dobra. Nije li ovo samo hobi? Nisam znala kako objasniti da je ovo postalo više od hobija ili reakcije na poniženje. Kuhanje je postalo način da se povežem s bakom, da razumijem svoju kulturnu baštinu, da pronađem nešto što je bilo istinski moje. 6 mjeseci nakon što sam započela tečaj, šef Horvat me pozvao u svoj ured. Ana, napredovala si više od bilo kojeg polaznika kojeg sam imao, rekao je. Imaš dar. Ne samo za tehniku, nego za inovaciju. Način na koji si reinterpretirala tradicionalne recepte, to je posebno. Hvala vam, rekla sam, nenavikla na pohvale od njega. Imam prijatelja koji otvara mali restoran u Tkalčićevoj. Traži su šefa koji razumije hrvatsku kuhinju, spomenuo sam te. Zurila sam u njega. Ali ja sam računovotkinja. Nemam profesionalnog iskustva u kuhinji restorana. I dalje ćeš biti računovotkinja danju ako želiš. Ali navečer mogla bi kuhati za stvarne goste, ne samo za mene i druge polaznike. Te noći nisam spavala. Razmišljala sam o svemu što bi se moglo dogoditi. O novom početku, o strahu od neuspjeha, o Markovom licu ako ikada dođe u restoran i shvati da sam ja u kuhinji. Sljedećeg jutra dala sam otkaz na poslu računovotkinje. Restoran Korijeni otvorio se u jesen 2023. Bio je malen, samo 10 stolova u intimnom prostoru s pogledom na užurbanu Tkalčićevu ulicu. Šef Luka, vlasnik, imao je jasnu viziju. Moderna hrvatska kuhinja s naglaskom na lokalne sezonske namirnice. Moja uloga su šefa bila je zahtjevnija nego što sam mogla zamisliti. Radni dani od 12 sati, konstantni pritisak, kuhinja koja je ponekad bila previše vruća, a ponekad previše hladna. Ali svaki put, kada bi šef Luka kimnuo s odobravanjem nakon što bi probao moju kreaciju, znala sam da sam na pravom putu. Tvoja sarma s konfitiranom pačetinom i umakom od višanja je nevjerojatna, rekao mi je nakon što smo je stavili na jesenski meni. To je savršen spoj tradicije i inovacije. Jedne večeri, dok sam pripremala taj isti specijalitet, konobar je ušao u kuhinju s čudnim izrazom lica. Ana, gost na stolu 3, želi razgovarati s kuharom koji je pripremio sarmu. Srce mi je stalo. Je li nešto bilo loše?
Je li netko prepoznao da je to moja kreacija? Idi, potaknuo me šef Luka. To je dio posla. S tremom sam izašla u restoran. Za stolom 3 sjedio je sredovječni čovjek uredne sjede brade i prodornih očiju. Vi ste napravili ovu sarmu? Upitao je. Jesam, odgovorila sam, pripremajući se za kritiku. Umjesto toga nasmiješio se. Gospođice, zovem se Josip Matić, pišem za Gurmanski vodič Hrvatske. Ovo je najbolja reinterpretacija tradicionalnog jela koju sam ikada probao. Moram znati vašu priču. Članak Josipa Matića promijenio je sve. Skriveno blago Tkalčićeve, sušef Ana Kovač reinterpretira hrvatsku kuhinju, glasio je naslov. Opisao je moju sarmu kao revolucionarnu, moj pristup kao svjež i odvažan, a moju tehniku kao besprijekornu. Sljedećeg dana restoran Korijeni bio je potpuno rezerviran. I dan nakon toga, i tjedan nakon toga. Ljudi su dolazili specifično tražeći Aninu sarmu ili Anine mlince s tartufima. Trebamo te promaknuti, rekao je šef Luka nakon mjesec dana ludnice. Bit ćeš co šef, tvoja jela privlače ljude. Moj telefon nije prestajao zvoniti. Novinari, blogeri, pa čak i televizijske ekipe željeli su intervjue. Svi su željeli znati kako je računovotkinja postala kulinarska senzacija Zagreba. Naravno, vijest je došla i do moje obitelji. Mama me nazvala plačući od sreće. Tata se hvalio prijateljima. Čak je i teta Višnja poslala poruku čestitke. A onda je stigla poruka od Ivane. Čestitam Ana, tako sam ponosna na tebe. Marko i ja želimo doći na večeru sljedeći tjedan. Može rezervacija za četvrtak? Osjećaj koji me preplavao bio je mješavina trijumfa, nervoze i, priznajem, želje za osvetom. Dio mene želio je odbiti, reći da smo popunjeni mjesecima unaprijed. Ali drugi dio, onaj koji je još uvijek nosio ožiljak od one božićne večeri, želio je da Marko osobno proba moju hranu. Naravno, odgovorila sam. Recite mi samo vrijeme. Šef Luka je primijetio moju nervozu dok smo planirali jelovnik za taj četvrtak. Što se događa, Ana? Nikad te nisam vidio ovako napetu oko menija. Ispričala sam mu cijelu priču. O bakinom nasljeđu, o poniženju, o putu koji me doveo ovdje. Razumijem, rekao je nakon što sam završila. Ali nemoj kuhati iz osvete. Kuhaj iz ljubavi. Kao i uvijek. Četvrtak je došao prebrzo. Odlučila sam pripremiti poseban meni samo za njihov stol. Sve reinterpretacije jela koje sam poslužila one božićne večeri. Sarma, mlinci, puretina, ali ovaj put s tehnikama i nijansama okusa koje sam naučila u protekle 2 godine. Kada su stigli, gledala sam ih kroz mali prozor iz kuhinje. Ivana je izgledala ponosno, ali Marko je izgledao nelagodno, gotovo ljutito što je tu. Prvi tanjur koji sam im poslala bio je amuse bouche, minijaturna sarma u umaku od pečene crvene paprike. Gledala sam kako Marko uzima prvi zalogaj, kako mu se oči šire, kako nesvjesno kimne glavom. Svako sljedeće jelo izazvalo je sličnu reakciju. Do desereta, moderne verzije bakinog kuglofa s umakom od lavande i karameliziranim orasima, Marko je izgledao potpuno poraženo. Kada su završili s večerom, učinila sam nešto što obično ne radim. Osobno sam otišla do njihovog stola. Kako vam se svidjela večera? Upitala sam, gledajući direktno u Marka. Ivana je odmah počela hvaliti svako jelo, ali Marko je šutio, gledajući u svoj prazni tanjur. Bilo je, započeo je, a onda zastao. Ana, ovo je bilo nevjerojatno. Ne mogu vjerovati da si postigla ovakvu dubinu okusa. Ona sarma, to je nešto najbolje što sam ikada jeo. Čekala sam osjećaj trijumfa, ali umjesto toga osjetila sam nešto neočekivano, empatiju. Jer u njegovim očima vidjela sam nešto što sam i sama osjećala one božićne večeri. Nesigurnost. Hvala ti, rekla sam iskreno. Puno sam naučila u ove 2 godine. Moram ti se ispričati za ono na Božić, rekao je Marko tiho. Bio sam ljubomoran. Tvoja baka je uvijek kuhala bolje od bilo koga sam poznavao, uključujući šefove s kojima sam radio. A ti si je tako podsjećala te večeri. Nisam to mogao podnijeti. Ta isprika nije izbrisala bol, ali je donijela neku vrstu zaključka. Shvatila sam da moj put nije bio motiviran samo željom da dokažem da je on u krivu, nego ljubavlju prema hrani koju mi je baka usadila.
Te večeri, nakon što je restoran zatvoren, šef Luka mi je prišao s čašom vina i ozbiljnim izrazom lica. Ana, moram ti nešto reći. Dobio sam ponudu za novu poziciju. U Parizu. Odlazim za 2 mjeseca. Moje srce je potonulo. Što će biti s korijenima? To je ono o čemu želim razgovarati s tobom. Vlasnik restorana želi da ga ti preuzmeš, kao head šef i suvlasnica. Zurila sam u njega, ne vjerujući vlastitim ušima. Ali ja kuham tek 2 godine. I za te 2 godine postigla si više nego većina kuhara za cijeli život. Ana, ti razumiješ suštinu hrvatske kuhinje, ali imaš hrabrosti da je transformiraš u nešto novo. To je rijetko. Te noći nisam mogla spavati, razmišljajući o odluci koju moram donijeti. Postati vlasnica restorana bilo je nešto o čemu nikada nisam sanjala. To bi značilo još više sati, još više odgovornosti, još više pritiska. Ali također bi značilo da mogu stvarati bez ograničenja, da mogu istinski odati počast bakinom nasljeđu na svoj način. Ujutro sam nazvala Luku s odgovorom: prihvaćam. Otvaranje vlastitog restorana Baština dogodilo se 1 godinu nakon one večere s Markom i Ivanom. Odlučila sam zadržati intimnu atmosferu, samo 15 stolova u preuređenom prostoru stare kamene kuće u Gornjem gradu. Koncept je bio jednostavan, ali odvažan. Svaki mjesec novi meni inspiriran drugom hrvatskom regijom, ali s modernim tehnikama i prezentacijom. Siječanj je bio posvećen Slavoniji, veljača Istri, ožujak Dalmaciji. Kritike su bile bolje nego što sam mogla sanjati. Ana Kovač nije samo šef, ona je pripovjedačica koja koristi hranu kao svoj medij, napisao je jedan kritičar. Baština nije samo restoran. To je kulturno iskustvo koje mijenja percepciju o tome što hrvatska kuhinja može biti, napisao je drugi. 6 mjeseci nakon otvaranja dogodilo se nešto neočekivano. Primila sam e-mail od organizatora svjetskog kulinarskog natjecanja u Milanu. Bila sam pozvana da predstavljam Hrvatsku. To je ogromna čast, rekao mi je šef Horvat, moj mentor, kada sam ga nazvala da podijelim vijesti. Natječu se samo najbolji šefovi iz svake zemlje. Nisam sigurna mogu li to, priznala sam. Natjecanje zahtijeva da pripremimo tradicionalno jelo svoje zemlje na inovativan način. Što ako nisam dovoljno dobra? Ana, rekao je strogo, prestani sumnjati u sebe. Ti si već dokazala što možeš. Ovo je samo još jedna kuhinja, samo još jedan izazov. U tjednima prije natjecanja jedva sam spavala. Odlučila sam predstaviti nešto što me povezuje s početkom mog putovanja. Sarmu. Ali ne bilo kakvu sarmu. Sarmu koja priča priču o Hrvatskoj, o njezinim regijama, o njezinoj povijesti. Eksperimentirala sam s raznim varijacijama. Sarma u stilu Istre s tartufima. Dalmatinska sarma s morskim plodovima. Zagorska sarma s bućinim uljem i sjemenkama. Ali ništa nije bilo dovoljno dobro. Jedne večeri, iscrpljena od pokušaja, odlučila sam napraviti jednostavnu sarmu po bakinom receptu. Onakvu kakvu sam pokušala napraviti one božićne večeri. Dok sam je pripremala, shvatila sam što nedostaje svim mojim eksperimentima. Duša. Bakina sarma nije bila savršena u tehničkom smislu, ali je imala nešto što nijedna moderna verzija nije mogla replicirati. Ljubav i povijest koje su se prenosile generacijama. Za natjecanje sam odlučila napraviti priču o sarmi, 3 minijaturne sarme na istom tanjuru, svaka predstavljajući drugačiju eru hrvatske kuhinje. Prošlost, bakina tradicionalna sarma, sadašnjost, moja moderna interpretacija koja me proslavila, i budućnost, potpuno nova kreacija s elementima molekularne gastronomije. Dan natjecanja bio je kaotičan. Kuhinje u Milanskom izložbenom centru bile su vruće i prenapučene. Šefovi iz cijelog svijeta natjecali su se za pažnju sudaca i medija. Kada je došao moj red za prezentaciju, ruke su mi se tresle. Ali čim sam počela objašnjavati svoju kreaciju, trema je nestala. Pričala sam o baki, o Božiću koji je promijenio moj život, o putovanju koje me dovelo ovdje. Ova sarma nije samo jelo, rekla sam sucima. To je putovanje kroz vrijeme, kroz generacije, kroz srce Hrvatske. Kada su suci probali moju kreaciju, na njihovim licima vidjela sam ono što sam tražila. Emociju. Nisu samo kušali hranu, osjećali su priču iza nje. Te večeri, na ceremoniji dodjele nagrada, čula sam svoje ime.
Zlatna medalja za inovativnu tradicionalnu kuhinju. Ana Kovač, Hrvatska. Uspjeh na natjecanju donio je međunarodnu pažnju. Baština je dobila Michelinovu zvjezdicu, prva u Zagrebu s ovim prestižnim priznanjem. Rezervacije su bile popunjene mjesecima unaprijed. Počela sam dobivati ponude za kuharice, televizijske emisije, gostovanja u inozemstvu. Ali najvažniji trenutak došao je na Božić, točno 3 godine nakon one večeri koja je promijenila sve. Odlučila sam zatvoriti restoran za javnost i organizirati posebnu večeru samo za obitelj. Tata, mama, Ivana, Marko, njihova djeca, teta Višnja, svi su bili pozvani. Meni je bio jednostavan, sva ona ista jela koja sam pokušala pripremiti prije 3 godine, ali sada s vještinom i samopouzdanjem koje sam stekla. Kada sam iznijela veliku zdjelu sarme, svi su utihnuli. Marko je prvi uzeo zalogaj. Ana, rekao je, a oči su mu sjajile od suza, ovo nije samo najbolja sarma koju sam ikad probao. Ovo je kao da jedem sjećanje. Teta Višnja je kimnula. Kao da je baka opet s nama. Sjela sam za stol, okružena obitelji, u restoranu koji je postao moj dom, s Michelinovom zvijezdicom na zidu i međunarodnim priznanjima iza sebe. Ali u tom trenutku najvažnije priznanje bilo je ono u očima moje obitelji. Konačno su vidjeli ono što je baka uvijek vidjela u meni. Dok smo nazdravljali, zazvonio je telefon. Bila je to producentica najpoznatije hrvatske kulinarske emisije. Gospođo Kovač, rekla je uzbuđeno, želimo vam ponuditi vašu vlastitu emisiju. Skrivena blaga hrvatske kuhinje s Anom Kovač. Što kažete? Pogledala sam svoju obitelj okupljenu oko stola, svaki od njih s osmijehom ponosa na licu. Čak i Marko, koji je nekoć uništio moje samopouzdanje, a sada me gledao s iskrenim divljenjem. Prihvaćam, odgovorila sam. Ali pod jednim uvjetom, prva epizoda mora biti o tradicionalnoj božićnoj večeri i želim da moja obitelj bude dio nje. Dok sam završavala poziv, tata je podigao čašu. Za Anu, rekao je, naše skriveno blago. Svi su podigli čaše, a ja sam osjetila kako mi suze naviru. Prije 3 godine ista ta obitelj ismijala je moju hranu. Sada su nazdravljali mojem uspjehu. Ali najveće iznenađenje tek je dolazilo. Nakon što smo završili s desertom, Marko je ustao i pročistio grlo. Ana, imam nešto za tebe, rekao je, pružajući mi malu kutiju. Otvorila sam je i unutra pronašla ključ. Što je ovo? Upitala sam zbunjeno. Ključ mog restorana, odgovorio je Marko. Prodajem ga i odlazim raditi u inozemstvo. I želim da ga ti kupiš. Zurila sam u njega, ne vjerujući vlastitim ušima. Ali zašto? Jer si ti budućnost hrvatske kuhinje, rekao je jednostavno, a ja sam spreman to priznati. Te noći dok su svi otišli, ostala sam sama u svom restoranu, držeći ključ Markovog restorana u ruci. Na zidu je visila uokvirena prva recenzija Josipa Matića, koja me nazvala skrivenim blagom grada. Više nisam bila skrivena i više nisam bila sama. Bakino nasljeđe živjelo je kroz mene, transformirano, ali vjerno svojoj suštini. Pomislila sam na onu djevojku koja je plakala bacajući hranu u smeće prije 3 godine. Kako bih voljela da joj mogu reći da će jednog dana naći svoj put, ne kroz osvetu ili dokazivanje drugima, nego kroz ljubav prema hrani i vjernost sebi. Sutra ću nazvati Marka i prihvatiti njegovu ponudu. Otvorit ću drugi restoran s drugačijim konceptom. A božićne večere? One će uvijek biti rezervirane za obitelj, za podsjećanje odakle sam došla i koliko daleko sam stigla. Jer na kraju, najveće priznanje nije bila Michelinova zvjezdica ili međunarodna slava. Bilo je to razumijevanje da hrana nije samo za trbuh, nego i za dušu, baš kao što me baka naučila. I da ponekad najveća putovanja počinju s najvećim poniženjima. Samo trebamo imati hrabrosti krenuti tim putem.